Obnavljaju se i grade i odlagališta otpada. Do 2018. za to će se izdvojiti gotovo 8 milijardi kuna, a više od polovice trebalo bi se, naravno, povući iz fondova Evropske unije. No oni koji bi morali brinuti o javnom interesu nisu obavili svoj posao. Više Ivan Skorin. Iako to sad tako ne izgleda, ovdje je bilo brdo smeća visine 50 metara. Tu se skupljao sav samoborski otpad više od 30 godina. Smeće je samo zatrpano zemljom, no sad će se sve otkopati i obložiti nepropusnim zaštitama sa svih strana, jer prijeti opasnost. Nekoliko kilometara nizvodno od samog odlagališta je vodocrpilište Strmeci koji se jednim velikim dijelom snabdijeva vodom i grad Zagreb, zato je bitna sanacija. Za to će trebati 96 milijuna kuna, no ni lipu neće dati i gradski proračun. 15% osigurat će Fond za zaštitu okoliša, a 85% Europska unija. Fond nije samo birokratska institucija, nego smo se odmaknuli malo od toga i pomažemo da se aktivno ovakvi projekti i pripremaju, i razvijaju, i provode. Šibenik prolazi kroz slične promjene. Ovdje na odlagalište Bikarac godinama se dovozio otpad. U sanaciju je već uloženo 8 milijuna eura, od kojih je 6 iz EU fondova. Za još 20 milijuna eura do 2018. godine na istom će se mjestu sagraditi moderni županijski centar za razvrstavanje otpada. Istovremeno dok se povlače europski milijuni, ne ulaže se i u omogućavanje europskog načina ponašanja, odnosno recikliranja. To priznaju i nadležni. Provedba samog toga procesa, evo vidite sami da malo to zapinje na terenu, Ali da li se onda razvrstava? A sad još ne, sad je to već sve skupa. I u Samoboru isti problem. Možemo imati želju, možemo imati volju, možemo imati dobre ideje, ali ih ne možemo provesti dok neće biti sankcija za one koji neće razvrstavati otpad. Do 2018. godine za sanaciju 301 odlagališta otpada namjerava se izdvojiti 2,7 milijardi kuna. Zamijenit će ih 13 velikih regionalnih centara. Za njihovu izgradnju izdvojit će se 5 milijardi kuna. Do otvaranja rada svih centara za gospodarenje, kad njih 13 proradi, sve sanacije će biti provedene. A Zagreb je i dalje najveći problem. Još nema plan gospodarenja otpadom, pa Ministarstvo graditeljstva gradu ne da lokacijsku dozvolu za gradnju Zagrebačkog centra za gospodarenje otpadom u Resniku. I ukoliko zaista neće biti pomaka, slijedit će kazne i penali. Same kazne koje će na kraju platiti i građani, jer će to ići iz proračuna, neće polučiti efekte ukoliko se posao ne odradi. Dakle, nama je cilj da se osigura građanima primarna selekcija, podijele im se kante. A kad se i kante podijele, što dalje? Gradovi i općine još nisu dokučili kako uspostaviti sustav u kojem će oni koji razvrstavaju odvoz otpada plaćati manje.